Ono što je jako zanimljivo kod restauriranja antiknog namještaja ili preuređenja starog namještaja je činjenica da svaki puta kada pomislite evo pri kraju sam, baš bi sad to moglo biti gotovo i da to najavite svojim ukućanima, onda otkrijete nešto novo. Ja sam, na primjer, sada prilikom sjenčanja ovog ornamenta sa platinastim voskom primijetio da ovdje, na primjer, fali ovaj mali ukras, pa onda ovdje fali ovaj mali ukras, tako. I budući da su ostali ukrasi svi na broju, na primjer ovaj je tu, ovi su tu, evo vidite kako on treba izgledati. Ja sad to nekako moram replicirati, ne znam kako, ali nadam se da ću kroz neku tu svoju kreativnu ideju to uspjeti napraviti zadovoljavajuće. Mislim, makar bolje da bude od ovoga ovako oskvrnutoga. Budući da nemam ni znanja ni vještina, imam samo svoje kreativne ideje i ludu volju. Evo, javit ću kako je to ispalo. Držite mi fige, bit će nekakvog malog krpanja, malo šmirganja, malo farbanja, malo opet sjenčanja i tak. Mislim da ću uspjeti. Prva faza mog pokušaja restauracije ovog ornamenta je u stvari gotova. Ja sam nevjerojatno 1 minutu potrošio na to i prilično sam zadovoljan. Pustit ću da se osuši pa ću vidjeti kako će se ponašati dalje. Uglavnom, sa kitom za drvo sam oblikovao prstima doslovno ova dva ukrasa, odnosno završetka ovog ukrasa, kako bih rekao, za vijutka ova dva. Tako da bomo vidjeli kad se posuši koliko će to držati, čim će trebati premazati možda prije boje. Malo ću još googlati na Yahoo i YouTube. Ja sam zadovoljan, super će to biti. Sad zamislite dok se još pofarba, dok se osjenča, dok se malo pošmirgle između, naravno, top.